10. kolovoza 1991. na Čukur brdu iznad Hrvatske Kostajnice ubijen je jedan od najboljih snimatelja HTV-a, Gordan Lederer. Strada je od snajperskog hica koji ga je pogodio na radnom zadatku dok je snimao hrvatske gardiste u akciji izviđanja tijekom neprijateljskih napada na Pounje. Diplomirao je na studiju filmskog i televizijskog snimanja na Akademiji dramske umjetnosti u Zagrebu, a osim toga bavio se fotografijom i arheologijom. U ulozi ratnog snimatelja našao se u Iraku početkom 1991. a ubrzo, nakon povratka u ratom zahvaćenu domovinu, kamerom obilazi krizne žarišta od Knina do Vukovara. Tako je među ostalim snimio i prvi otvoreni oružani sukob hrvatskih snaga s pobunjenim Srbima početkom ožujka u Pakracu. U srpnju, nakon povratka sa snimateljskog zadatka u ratom zahvaćenoj Sloveniji, odlazi na Banovinu gdje snima rame uz rame sa hrvatskim borcima u želji da svijetu pokaže istinu o agresiji koja se događa u Hrvatskoj. Nakon što je pogođen snajperskim hicem, dok je primao prvu pomoć, sa srpskih položaja ispaljena je granata koja je Ledereru nanijela još teže ozljede. Iako je bio profesionalni novinar, aktivan s obje strane crte razdvajanja, načelnik štaba 5. armijske oblasti JNA general Andrija Rašeta nije dopustio da ranjenog Ledererera prevezu helikopterom do bolnice u Zagrebu. Sati izgubljeni u vožnji zapriječenim cestama bili su presudni za mladog snimatelja koji je preminuo u 34. godini. Njegove posljednje snimke posthumno su montirane u film Banijska ratna praskozorja, koji je popraćen pjesmom Brothers in Arms, Dire Straitsa. Mnogima ostao u trajnom sjećanju kao jedna od najdomljivijih uspomena na domovinski rat. Na mjestu stradanja Gordana Ledererera danas stoji spomen obilježje Slomljeni pejzaž, izrađeno na inicijativu HRT-a.